Dva kluba u ne baš ugodnoj poziciji na tablici, Lučko i Kustošija u predgrađu Zagreba odigrali su susret, prvi nakon zimske stanke. Mnogo je bilo promjena i kod jednog i kod drugog kluba. Tako su prvih 11 Lučkog zaigrala četvorica igrača pristiklih preko zime, a u redima Kustošije petorica. Oba kluba u drugom dijelu sezone preuzeli su i novi treneri. Slučaj je htio da Lučko preuzme bivši Kustošijin trener Denis Bezer. A na klupu Kustošije pak zasio Nino Bule, pristigavši iz još jednog drugoligaša, Novigrada. Nakon mirnih prvih 8 minuta, šok za domaćina u devetoj. Bragolović je prošao po lijevoj strani, ubacio za Bjelanovića, ali lopta dira igrača domaće momčadi Knezovića, te završava iza leđa domaćeg vratara za 1-0 Kustošije. I tek što je sudac dao znak da igra opet započne s centra, novi pogodak Lučkog, ovaj puta na pravoj strani. Lujetić je asistirao za Belaka, koji udarcem iz kosa poravnava na 1-1, samo nekoliko sekundi nakon prvog zgoditka. Lučko je nakon izjednačenja bio bolja ekipa, ali bolju igru konkretizirali su s tek dva pokušaja. U 18. minuti, Belak iz daljine, ali otišlo je to daleko do okvira gola, preko vrata. Domaći su imali još jednu solidnu priliku u 26. Mihaljević je odapao iz slobodnog udarca, ali na mjestu je bio Berković. Gostujući igrači prvi put nakon vodstva zaprijetili su u 29. minuti. Bjelanović se izborio za udarac, ali otišlo je to ravno po sredini, gdje je spreman bio Koprić. U 36. minuti, Petrović ubaci opasnu loptu za Ikića, ali izbija to obrana Kustošije. Dobro je namjer imao Pantalon u 41. ali ne uspija pogoditi okvir gola. Posljednja prilika koju valja izdvojiti u prvom poluvremenu također je bila ona Lučkog. Mihaljević je slobodnjak u sudačkoj nadoknadi, ipak završao rukama Berkovića. U nastavku prvi prijete gosti, Topićev udarac odlazi u samu vratnicu. U 61. minuti Kustošija ostaje bez svojeg kapetana Matije Cmrečnjaka, koji dobiva crveni karton zbog namjernog igranja rukom u izglednoj situaciji za Lučko. 4 minute poslije Lučko dolazi u vodstvo, Mihaljević je nabacio iz kornera, a Knezović po drugi put na utakmici trese mrežu, ovaj put protivničku za 2-1. Nesakidašnju izmjenu moglo se vidjeti u 70. minuti, kada je igru zbog ozljede napustio sudac Tomislav Bionda, umjesto njega suđenje preuzeo četvrti sudac Marko Cestarić. Bjelanović je zatrasao mrežu u 76. minuti za izjednačenje, ali taj pogodak poništen zbog zaleđa. Gosti su na posljedku 6 minuta sudačke nadoknade odigrali s devetoricom igrača. Drugi žuti zbog prigovora dobije Marko Bjelanović u 90. minuti. Dobar start proljetnog dijela lige za Lučko. U kratkom periodu imaju priliku još dva puta pokazati kako zaslužuju sredinu tablice. Kustošija će se pak morati u idućem kolu čupati protiv Gorice, ali na muci se poznaju junaci. Znali smo, ponavljam, da će ovo biti psihološki teško jer dobiješ igrača više pa te publika gura u napad i želimo i mi sami više, ali mislim da smo danas odigrali mudro. Siguran sam, mi smo pokazali koji se potencijal krije. Mislim da će tu biti i ljepšeg nogometa i atraktivnijeg nogometa. Na koncu zabili smo danas sva tri gola. Malo se naravno šalim, ali evo kažem, mislim da smo zasluženo pobjedili. I ovo će biti jedan jaki i snažan poticaj da budemo sve bolji. Ono što je sigurno loše za nas, da smo za sljedeću utakmicu ostali bez tri igrača. Vidjeli ste sami dva crvena kartona koje neću komentirati. Ne znam i postignuti pogodak, da li je offside ili ne, na to se nećemo obazirati. Ali šta je tu, i utakmica je završila tako kako je završila. Mi smo izgubili. Htjeli smo uzeti što više, no nažalost nismo. Vidimo se sljedeće subote.